Dobar dan, dragi gledatelji i čitatelji jutarnjeg lista. Ja sam Jakov Novak, nalazimo se u studiju Hanza Medije, a iz Washingtona nam se danas javlja Miomir Žužul, bivši ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske, nekadašnji veleposlanik pri Sjedinjenim američkim državama za Republiku i trenutačno viši konzultant za vanjsku politiku pri Arnoldu Porteru, Međunarodnom odvjetničkom uredu. Pa, dobar dan, gospodine Žužul. Dobar dan, pozdravam vama i gledateljima i čitateljima, pretpostavljam. I čitateljima, svima. Multimedijski smo. Pa da krenemo odmah zapravo, kakva je atmosfera ne u službenom Washingtonu, nego u Washingtonu kao gradu trenutačno. I generalno kakva je atmosfera među populacijom, običnom populacijom u Americi, da li stvarno postoji takva panika kako se prikazuje, strah od nekih nemira nakon izbora ili mogu mirno spavati, ovisno ko će pobijediti za koga, i nastaviti dalje sa svojim životima. Nekako živimo svugdje u svijetu, a u Americi možda posebno ovih dana, ovih tjedana ili ovih mjeseci u vremenu straha. Nažalost, ali to je tako. Ja ne znam, evo, u svome životu, a prošao sam i rat i sve, da je ovako globalno bio osjećaj straha. I ja mislim da tu postoje u Americi dva globalna straha koja su se odražavala i na ove izbore dobrano. Prvi je strah naravno od koronavirusa, od bolesti koje zapravo malo ko zna bilo šta. I ona izaziva drugu vrstu straha. Amerika je u početku, do početka ove godine ili na početku ove godine bila u periodu optimizma. Gospodarski rast je postojao, osjećao se u svim sferama života. Naravno, Trump je to pripisivao svojoj administraciji, što je sigurno dijelom točno koliko je ili nije, čak je i relevantno, ali je iz te jedne prilično, tako neću i nazvati euforične, ali optimistične situacije, strah od korone udario i na drugi strah koji je realan. Ljudi su počeli gubiti poslove, počele su se smanjivati plaće u cijelome nizu firma i to je rezultiralo do toga da je došlo do jednog vrlo tjesnoga i neizvjesnoga i evo sada dva dana nakon, još uvijek ne znamo sa sigurnošću ko je sljedeći predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. E sad, unutar ta dva globalna straha koja su zapravo preplavili populaciju, javljaju se različite interesne, manje ili više definirane grupe koje zapravo igraju na tome i izazivaju ili pokušavaju izazvati nerede, što namjerno, što nenamjerno. Nekada imaju realne povode, kao što je pitanje odnosa među rasama, ali nekada čak i nemaju povode. Ovdje neredi su najavljeni sa strane jedne i druge i od ekstremnih sa desne i od ekstremnih sa lijeve prije nego što se počelo brojati. Znači, tu se ne događa ništa nepredviđeno. Koliko opasno, ja ne znam, teško mi je procijeniti. U ovome trenutku Washington je, čini mi se, bio pripremljen za razliku od situacija prije i ne osjeća se nekakva, evo, meni je ured u dijelu grada gdje sam zapravo provezao se kroz cijeli centar grada i uz bijelu kuću, nedaleko je senat, ne događa se zapravo ništa neuobičajeno. Život je relativno normalan za vrijeme u koje živimo u koroni. U ovom trenutku Nevada je upitna, 6 elektorskih glasova Joe Bidenu po nekim procjenama fali do moguće pobjede, vrlo je izvjesno da će ih čak i dobiti, no doduše demokrati su se nadali puno većem odazivu svojih birača, mislim, on je zapravo rekordno veliki odaziv birača u Americi i rekordno puno glasova je dobio, ali Donald Trump ga isto tako prati sa puno više glasova nego što je itko zapravo očekivao. Jer demokrati su u ovu izbornu trku ušli ideološki prilično razjedinjeni od ekstremno lijevih, od Berija Sandersa i čak lijevih grupa od njega, znači od ekstremno lijevih grupa pa do sasvim centrista, kakav je, da budem otvoren, i sam Biden, on je prilično, on bi ono što bi mi u našoj terminologiji rekli, lijevi centar. I takav je bio cijeli svoj politički život. On je više prema sredini čak i od Obame.
Znači, ali demokrati su ušli sa ozbiljnim problemima. Da nije bilo ovoga, ujedinjujući je faktor njima bilo biti protiv Trumpa. To je jedan. A drugo, ovaj ozbiljni razlog što taj strah od pandemije zapravo postoji u cijeloj populaciji, a pogotovo u populaciji demokrata. Onda kad je u jednome trenutku iznenada, recimo to, kako reći, ponovo otkrivena ta mogućnost glasovanja poštom, što nije ništa novoga. To cijelo vrijeme postoji. Nijedan zakon nije promijenjen, niti prekršen. Ali onda su zapravo oni otkrili da ipak iz komoditeta vlastitih domova i bez rizika izlaska mogu glasati. I to je sigurno dovelo do toga da je broj glasova bitno veći nego što bi bio bez toga i bez jedne jake političke propagande sa pozivom glasajte, glasajte, glasajte i možete glasati i na sebi potpuno siguran način. Republikanci, odnosno sam Trump, je reagirao na to, kao što sam već spomenio, ali vidljivo je potpuno drugačije. Je, postoji ta korona, ali šta je to? Pa pogledajte ljudi, mene i moju obitelj. Ja sam bio bolestan, bio sam u bolnici i šta? Kao što je sam rekao, sad bi mogao doći među vas i sve vas izljubiti. I ja mislim da su izbori određeni time, određeni, oni još nisu određeni, ali da je to spriječilo gubitak Trumpov, jer onda su ljudi počeli opet razmišljati, je, ali on nama daje perspektivu sačuvanja radnih mjesta. Ovdje usudio bih se reći da su, može se vidjeti par pogrešaka koje su napravili i jedan i drugi koji sada još uvijek imaju reperkusija, ne znamo do kraja. Trump koji je vodio jednu svoju tipičnu kampanju, jer svako od nas, Trumpu se mora priznati, on na tome ne gubi nego dobiva. On je netipičan političar. On nije dio Washington establishmenta i on je na tome motivirao dobar dio. Ali u tome je išao nekim stvarima predaleko. Po mome osobnome i najdubljem uvjerenju zašto gubi i vjerojatno će izgubiti Arizonu, zbog tog nekritičkog i teško objašnjivog napada na senatora McCaina. Koja je jedna institucija Arizone koja je najprije tamo uvijek dobivao izbore bez ikakvih problema, radi kojeg je republikanska stranka godinama i godinama dominirala Arizonom, on je doveo tim napadima do toga da i udovica od senatora McCaina se odjednom stavi na drugu stranu. S druge strane, čini mi se da je u jako, inače jako discipliniranoj kampanji koju je vodio Biden, što nije ni čudo, jer Biden je takav čovjek, Biden nije čovjek od nikakvih ekstrema, dogodila mu se u zadnjoj debati jedna iz stanovišta političkog marketinga pogreška koja mu se sada, neću reći obija o glavu, ali ima reperkusija. A to je da nije na najspretniji način objasnio kako to on misli preći na nove energije i na čiste energije, kako misli pomiriti to sa činjenicom da u nekim ključnim državama, a to su Teksas i Pensilvanija, puno ljudi živi od starih energenata, od nafte i od plina, pogotovo od tog famoznog takozvanog frackinga, posebnog načina na koji se vadi ovaj prirodni plin. I on je tu valjda ili u nedostatku koncentracije ili šta. Sve što je on rekao je u osnovi točno i u redu, ali je loše odjeknulo. Relativno su velike šanse da će Joe Biden pobijediti. To znači, prilično sigurno znači veliki zaokret u vanjskoj politici Sjedinjenih Američkih Država. To je vaš forte neki. Pa da prođemo samo neke glavne globalne aktere koji, kako će oni reagirati na eventualnu pobjedu Joe Bidena, prvenstveno kako bi se Hrvatska trebala postaviti unutar toga, jer je Trump se prilično povukao iz međunarodnih odnosa u zadnje 4 godine. Mi smo uvijek ovisili između Europske unije i Washingtona, malo smo uvijek šarali lijevo desno. NATO nije toliko slabio, ali ga je htio rušiti. Kako će se sad zapravo odnosi iz Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država razvijati? Sada ja mislim da će biti donekle drugačija, ali donekle drugačija situacija. S pravom ste rekli da je bila
vanjsko-političko ponašanje Amerike je bilo drugačije nego što je to bilo uobičajeno prije toga. Između ostaloga, jedna stvar je bila drugačija. U arhitekturi američke administracije i vanjske politike vrlo bitnu ulogu uvijek igra Senat i Odbor za međunarodne odnose Senata, kojemu je Biden godinama bio na čelu. Tako da on ima jedno ozbiljno političko iskustvo u sferi vanjske politike i vanjske politike Amerike. U Trumpovo vrijeme, kako je on imao i većinu u Senatu, a nije se previše obazirao na Senata i na nikoga u vanjskoj politici, on je zapravo vodio vanjsku politiku manje više solirajući, pri čemu ja mislim da niko neće spočitnuti, niko neće reći da nije napravio nekih dobrih poteza, pogotovo na Bliskome istoku. Ima tu i kontroverznih poteza, naravno. Zapravo Hrvatska, ako hoćete da idemo na Hrvatsku, Hrvatska zapravo nije percipirana u cijeloj ovoj velikoj priči kao bitna. U Trumpovoj administraciji ona je bila percipirana zapravo i dotaknuta samo na jedan jedini način, a to je kroz tu inicijativu Tri mora, koju odmah da istaknem, nije smislila niti započela Trumpova administracija. To je zapravo započelo za vrijeme Obame, ali Trump je u tome vidio jednu dobru priliku i dosta se to u to involvirao. Hrvatska je na početku od toga da je bila jedna od najbitnijih, jedna od zapravo tri zemlje, Poljska, Hrvatska i Amerika, koja je krenula, došla zapravo pred ovaj summit je zapravo bilo uopće upitno da li Hrvatska će ostati u inicijativi Tri mora, jer je neko u međuvremenu izračunao da Tri mora mogu postojati i bez Hrvatske. Hoće li se Europska unija, nakon što su se okrenuli prema Kini, prema samim sebi, ponovno početi okretati sa Bidenovom pobjedom prema Americi, i kako tu sve stoji Velika Britanija? Ja mislim, ukoliko dođe Biden, da će retorika komunikacije sa Europskom unijom se promijeniti i da će odnosi doista biti bliži. I sa pojedinim državama, ne nužno sa svima, ali sa pojedinim i najvažnijim državama, ali ukupno sa Europskom unijom. Međutim, ne smijemo zaboraviti niti zanemariti, kriza u Europskoj uniji nije počela, niti će nestati sa promjenom administracije u Bijeloj kući. Europska unija je u krizi i ostaće u krizi iz niza razloga. Ja mislim da će moći lakše, ukoliko to radi dogovorno sa Amerikom, reagirati na tu krizu. Europa ili svijet mora naći, usuglasiti, to je dosta teško, ali možda nije nemoguće, usuglasiti pravila igre koja će vrijediti i za Kinu kad se natječe unutar Europe, i kao što vrijedi i za evropske države. Europa neće i ne treba i ne smije ići prema zatvaranju sebe, naravno. Tako da to je jedno složeno pitanje koje, ja mislim, što se Europe tiče, ono je prvenstveno pitanje ekonomske prirode. Što se Amerike tiče, ono je više političke nego ekonomske, jer ta priča kako Amerika sve to gura da bi prodavala svoj plin, naravno da hoće ga prodavati, ali to nije nekakav presudni i bitni faktor. Politički faktor je tu važniji. Slijede li, ako Biden pobjedi, slijede li Rusiji sankcije i vraća li se Amerika zapravo u iranski nuklearni dogovor? Za iranski nuklearni dogovor zapravo nisam sasvim siguran. Podijeljenost je postojala i u vrijeme kada je on potpisivan i ozbiljne kritike, puno prije Trumpa. Znači, tako da to je ostalo jedno kontroverzno pitanje i postoji pitanje šta se sve u međuvremenu dogodilo. A dogodilo se puno toga na Bliskome istoku, dogodilo se odnosima sa Iranom. Ja mislim da će proći jedno vrijeme prije nego što se zapravo ponovo dođe do eventualnog revidiranja ili postizanja sporazuma. Možda se postigne novi sporazum, sad će to barem u formalnom smislu biti jednostavnije, ali možda i neće. Što se tiče Rusije, za razliku od prošlih izbora, kada se sve negativno sa jedne i sa druge strane pripisivalo Rusiji i ruskome utjecaju, u ovome trenutku, u ovim izborima je zapravo prisutnost Rusije
percipirana prisutnost Rusije bila puno manja. Da li to znači da je i Rusija pokušala igrati manje agresivnu igru? Da ono, jedna i druga strana optužuje drugu stranu da je Rusija zapravo za njih. Teško je reći za koga zapravo Rusija je. Da li Rusija gleda i na vlastite probleme koje objektivno isto tako ima? Problem sankcija je jedan od tih problema. Naravno, problem Ukrajine neće nestati. Pitanje je kako će ga se tretirati. Opet tu dolazimo, da ja mislim da će tu iz niza razloga, ako Biden pobjedi, a između ostaloga i duboko osobnih razloga, da će on biti vrlo, vrlo pažljiv, ne petljati se u problem Ukrajine, nego da će to doista prepustiti institucijama da na tome rade. Da li će se, moje čak predviđanje da bi se sankcije prema Rusiji mogle umanjivati, odnosno ublažavati, ne ići tako drastično da su i pojedinci kažnjavani bez obzira bili oni krivi ili ne, i da će postojati nekakva mogućnost, ona će sigurno postojati, u kojem će smjeru ići, to je veliko, veliko pitanje. Gospodine Žužu, hvala vam na vremenu, hvala vam na analizama i odgovorima, i ništa, nadam se da ćete sljedećih par mjeseci živjeti u miru, a ne u građanskom ratu, naravno. Zezam se, bilo mi zadovoljstvo, hvala vam. Hvala vama, ja mislim da je opasnost od korone puno veća nego opasnost. Ovo će biti zvučno i događat će se, ali mislim da neka prevelika opasnost ipak ne postoji.